Petre, da li si nekad ukrao strip? Ne, ali znaš šta sam uradio? Šta si uradio? Kad sam bio, mislim, 3. ili 4. osnovni, ukrao sam pare da bih kupio strip. O, pa dobro, to je pola-pola. Češ čuš šta sam kupio? Batman. Jednu epizodu Max Magnusa i horor. O, to su bila dva stripa koja su... Pa mislim, posle se odraste. One giganci ukrao, šta si ukrao? Tako je, da, onaj veliki horor. Nisam ukrao, nego sam ga kupio pošteno, ali ne pošteno s tečenim novcima. Odraste se, pa se onda malo stidi sebe. Ali da, toliko sam volao stripove da nisam više mogao ni da tražim pare za njih. To su 90-te, to može malo da se oprosti. Ovo su čak bile i 80, kraj 80. Pa dobro, da, svakako, nije bilo puno para. Ja ću samo da kažem kratko, kod mene u kvartu su bili razbili trafiku, nisam ja. I onda smo mi samo prolazili posle Srpske nove godine, trafika otvorena. Vada su krali, ne znam, žvaki, niko nije dirao stripove. I onda si ti mazan stripove. Pomalo, mislim, par zagora. Ništa sad, evo, ako moja mama i policija gledaju ovaj... Ali milicija, milicija. Da, milicija i moja mama ako gledaju ovaj stripovedač, tu smo i možete nas pozvati na odgovornost. Sad možemo zvanično da otvorimo stripovedač broj 26. Ćao svima. Današnji gost biće nam Zoran Janković, umetnik koji trenutno živi u Somboru i ja držim program i katalog njegove izložbe Imam ideju. Zoran stiže na sredini stripovedača. Petre, šta još imamo danas? Imamo priču o stripu koji se zove Noar burleska, pričat ćemo malo o stripu koji se zove V kao Vendeta. Da, jedan lep fenomen koji je preživeo vreme, s obzirom da 40 godina slavi ove godine. A tu je i Autoput sunca, jedna sjajna, pa da kažem, manga, a da to nije. Ali iz Evrope, da. Sada možemo da krenemo sa vestima. Prva od vesti tiče se jednog od američkih glumaca koji su glumili u Marvelovom univerzumu i bez kog vrlo verovatno ovog Marvelovog univerzuma na filmu ne bi bilo. Dakle, u pitanju je Blade, odnosno Wesley Snipes, koji je počeo da radi na jednom stripu koji se zove Exiled, o detektivu Rouchu koji istražuje jednog serijskog ubicu koji kida ljudima kičme, napada i gasom i tako dalje. I taj strip, odnosno grafička novela, jedna epizoda, odnosno jedna cela knjiga bi trebala da bude, će da 21. juna da krene Kickstarter kampanja na internetu da bi se prikupio novac za to. A Mandy Studios će da radi strip i Gabriel Eskivo Santos će raditi crtež. Dakle, to kidanje kičme je ono kao finish him fatality u Mortal Kombatu. Otprilike tako, da, a i Snipes će raditi scenario za ovaj strip i mislim da to možda bude dobro. On je jedan vrlo inteligentan lik, osim što tako malo... Pa da, možemo da mu predložimo da stavi soundtrack Disciplinu Kičme, neki instrumental. Kičme, disciplina, bez problema. Blade je odličan film s kraja 90-ih, 98-a, Wesley Snipes u tom jednom... Samo prvi deo, da se odmah ogradimo. Da se ogradimo odmah, ali to je, čak ga neko nazivaju i B filmom, koji je jako dosta dobro prošao. Sve kad pogledaš malo efekte koji su bili u tom filmu, to je dosta diskutabilno. Ali ima neku čar i s obzirom da je on bio onako tihi hit, zaradio je i postoje kultni znanje. Tako da Wesley sigurno i zna i neće ga niko preveslati. Neće ga preveslati, malo su ga izdali sad za ovog novog Blade-a, pošto je Mahershala Li dobio ulogu Blade-a, da se dobro izgovorio, pa se tu Wesley malo našao uvređenim i povređenim, ali nema, okej, radit će nešto drugo, između ostalog i ovaj strip. Čekamo to, čekamo da od juna, ako imate nešto kintu, platite sirotom Wesliju da završi. Sredi kičmu, da. Tako je. A druga priča za danas je nešto što je potpuno morbidno, a verujem da može da prođe. Ja se smeš, zato što ne mogu da verujem. I ovo moram da pročitam, zato što ne znam da li bih znao da ponovim. Jurassic League, autora Daniela Vorena Johnsona, Nova liga pravde, predstavlja Batmana, Čudesnu ženu i Supermana, ali u kombinaciju koja je Batman Allosaurus, Čudesna žena je Triceratops, a Superman je Brachiosaurus. A čekaj, šta su uzeli? Neki trip, LSD, šta? Ne znam zaista, ali oni će biti te vrste dinosaurusa koji će se boriti protiv nekakvih smicalica koje donosi Darkseid, jedan od najvećih antagonista DC-evog sveta. Dakle, kao što smo rekli, 600-delni strip Jurassic League će postati nešto što će se možda štopiti jednog dana. Ovi što su seli na sastanak, rekli su šta ćemo sad, ljudi, sresno. Ali ovo je stvarno jedna od onih priča, dakle, kad sam imao nekih 13 godine, ja bih volao da vidim, verujem da bih volao da vidim takvu priču, dakle da su moji omiljeni stripski superheroji napravljeni kao dinosaurusi. Ne znam kako će to da izgleda, ali verujem da možda bude zabavno za neke mlađe čitaoce, a možda nas iznenadi. Mislim, čitali smo vrlo ozbiljnu verziju Ninja Kornjača tokom prošle godine, što ne bismo čitali i Supermana. Da, imaš pravo. Da li znaš ili si već rekao, nisam čuo, kako se zove taj... Jurassic League. Jurassic League, da. Ili Liga iz doba Jure. Eto, to je ovo. Možda će se neko setiti da to prevede kod nas. Znači, dinosaurusi će ponovno biti in. Pa daćemo i šansu, naravno. Daćemo šansu, kao i svemu što dajemo šansu. A u međuvremenu, dok ste čekali nove epizode, desio se jedan sjajan performans u Muzeju Jugoslavije, gde je naš cenjeni strip crtač, autor i poznavalac stripa Zograf napravio jedan jako dobar performans uz muziku, projekcije i tako dalje i crtanje uživo. Dakle, on je predstavio nešto dok idu ove fotografije koje možete vidjeti kod nas na ekranu. To je onako jedna priča o Drugom svjetskom ratu. Posle svih knjiga i stripova na tu temu, Zograf u nekom momentu rekao da se postavilo pitanje zašto opet knjiga o Drugom svjetskom ratu i o stradanju. A kaže, po meni to je bila situacija koja je odredila sve druge situacije čitave Evrope i sveta i čije posljedice i danas gledamo. Moje traganje je dovelo do toga da istražim i čujem malog čoveka koji bi da izađe iz svog i svega toga iz rata, naravno, i pred vama su priče iz Drugog rata. Dakle, jedna od tih priča je, recimo, anonimni srednjoškolac iz Jugoslavije koji je nemačkim okupatorima napisao poruku ili pismo u kom se kaže: vi ste sada puni snage i moći, ali vi ćete na kraju izgubiti ovaj rat i izaći ćete iz ove zemlje. I, naravno, kako kažem, predstavio im je ono što će ih svakako sačekati. Da, neki Nostradamusov naslednik. Otprilike, da. A zanimljivo je to jer Aleksandar Zograf, naravno, pošto iskuplja istorijsku građu na jedan njegov osoben način, jednom prilikom smo i pričali, i bavio se Drugim svjetskim ratom na mnoge načine, i tu je ta priča o duše gubki, tom autobusu koju su koristili Nemci kako bi ubacivali ljude i tamo ih davili, gušili u stvari od gasa. Baš smo razmatrali te teme koje su nekako pa čak i zaboravljene. Drugi svjetski rat jeste jedna stvar koja ne sme da se zaboravi i uvek mora da se zaliva. Čitam sad u Americi, srednjoškolci nemaju pojma više šta je Auschwitz. Da, to je dosta nezgodno. U nekoj velikoj anketi, ono, strašno, mislim, potpuno poražavajuće, a opet je strip po meni dobar medij koji može dočarati tu strahotu, jer on može da prenese velike emocije. Pokazalo se onoliko puta kao tačno. Da, da, tako da, eto, jedan lep performans. Zograf je super autor, ja sam jako volao one njegove stripove u vremenu kojima je na osnovu starih fotografija koje je pronalazio na buvljacima i tako dalje, pričao intimne priče nekih ljudi, između ostalog iz Drugog svjetskog rata i svega onoga što se dešavalo, i ja mislim da on ima jako puno tih crteža, da je ono što je prikazano u Muzeju Jugoslavije i ono što je on uživo crtao u tom momentu dok je trajao taj performans, samo mali delić onoga što on zna, ima, posjeduje, već je uradio do sada, i volao bih da ga imamo jednog dana u stripovedaču, čim budemo mogli se dogovorimo s čovekom, ali je, ako vas to zanima, obavezno pogledajte recimo Facebook stranicu Muzeja Jugoslavije i pogledajte šta se sve dešavalo na Zografovom eventu. Da, a mi ga sigurno zovemo da bude gost u jednom od izdanja stripovedača, sigurno. Tako je. Strip je svoj put krčio i kroz krimi sazvežđe, i ovoga puta, Petre, ti ćeš da nas vodiš u jedan noir, jednu postavku koja dočarava upravo te 50. 60. ono što smo navikli da gledamo kada čitamo Torpeda, ali na jedan još ozbiljni način, ili kada gledamo recimo film sa Alanom Delonom koji se zove Samuraj. Jeste, između ostalog i Samuraja, naravno, ali Noar burleska se zove strip o kome ćete sada pogledati jedan dvominutni prilog, Marinijev strip koji na jedan sjajan način u crno-beloj tehnici donosi priču o američkom podzemlju i svemu onome što inače noir filmovi na koje smo navikli iz 50. godina su donosili. Odličan crtež, dosta dobra priča, noir kao žanr nije izneveren ni jedne jedine sekunde, i imate doista utisak kada čitate taj strip da ćete u nekom momentu osjetiti miris kafanskog dima ili da čujete kako zvekeću kockice leda u čaši viskija i tako dalje. do te mere dobro crtan. Zbog toga sam odlučio da malo vremena u ovom stripovedaču posvetim i Noar burleski. Enrico Marini postao je najširoj publici poznat kao jedan od autora naširoko hvaljenog serijala o Batmanu Šarmantni mračni princ. No imajući u vidu kakve je stripove radio za evropsko tržište, to mu dođe kao nekakva tezga. Jer Noar burleska, grafički roman koji nam je ovdje doneo Makondo, delo je koje nam otkriva kakav je Marini u stvari majstor stilizacije. Kao u krimićima iz 50. godina i na stranicama ovog stripa možete osjetiti miris dima cigarete, zveket kockica leda po čaši s viskijem. Možete čuti prigušene pucnje revolvera kratkih cevi. Sve to za vas priredit će ikone noir žanra, antiheroj mutne prošlosti i sadašnjosti, fatalna žena, mafijaški bos, barmeni večne mudrosti i kvarnjaci sa šeširima do pola pogleda. Glavni junak Slik našao se u dubokom minusu sa mafijaškim bosom Rexom. Kao da to nije dovoljno, njih dvojica žele istu ženu, očaravajuću kaprisu. Ona je verena za Rexa, vodi njegov noćni klub i predstavlja želju koja može zapasti svakom avanturisti kao kost u grlu. Slik je toga svestan, ali oni kaprisa imaju ljubavnu prošlost prekinutu ratom. Strast i dalje postoji i čitav svet oko njih moraće da se sruši ne bi li se ostvarila. I onda dolazi ostatak noir paketa, zločin, ljubav, ljubomora, izdaja. Dobri poznavaoci stripa reći će da je ta priča ispričana bezbroj puta, toliko da je postala kliše. Ipak kada kupimo noir roman mi očekujemo tu vrstu priče, a Marini nam je isporučuje fanatično poštujući pravila žanra. Iz prosečne priče ovdje je neuporedivo kvalitetom iskočio crtež. Zapanjujuće je koliko je nijansi autor izvukao iz crno-bele palete kojima je tu i tamo dodao vatreno crvenu kosu ili crvenu haljinu ili krvavu mrlju nakon iznenadnog udarca pesticom. Sa druge strane, izbor kadrova u ovom romanu, a to može biti poseban tekst, pokazuje kakav je Marini poznavalac gangsterskih filmova iz sredine prošlog veka. Dok čitamo Noar burlesku, stičemo neodoljiv utisak da se svi ti likovi pokreću samo kada bismo palcem brzo razlistali knjigu od početka do kraja. Možda ovaj strip nema mnogo toga novog da ponudi ljubiteljima žanra, ali je činjenica da se radi o rasnom predstavniku klasično stilizovanog noir krimi trilera koji poštuje dramsku nit od početka do kraja besprekorno, ne ostavljajući nam previše prilike za zakeranje. Prva knjiga je za svaku preporuku, a željno iščekujemo i nastavak. Ljudi, imam ideju. Ajde da pričamo o stripu. Ništa novo, naravno, ali nov je gost stripovedača prvi put u našem studiju, Zoran Janković, u mom levom uglu. Ćao, Zorane. Ćao. Zoran je inače iz Šapca, ali već 5 godina živiš u Somboru. Tako je. Počeo si da se profesionalno baviš stripom 2014. godine, ali to sve nekako još seže davnih dana, početkom 2000-ih, kada si zavoleo strip, pošto pripadaš toj nekoj mojoj generaciji koja je rasla u strip. Ovo što držim u ruci je katalog tvoje posljednje izložbe Imam ideju ili kako sam počeo da strepim za život i razmišljam kako da prestanem da volim svoju ženu. Strip 9. trip 2022. Petrovac na Mlavi u Zavičajnom muzeju i za početak, Zorane, šta si objedinio u ovoj izložbi? U toj izložbi se nalaze poslednji radovi koji su rađeni uglavnom za američke izdavače i nešto vrlo malo starijih radova koji su, to je neki 10% izložbe zauzimalo. U principu radovi koje sam radio, to za strano tržište, zatim 2 stripa koja radim sa suprugom i jedan moj samostalni. Doći ćemo do supruge koja je ujedno i pravila scenariju za mnoge tvoje radove, ali u ovom infu na kraju piše šta si sve radio do sada, koji su to veliki naslovi. Ja bih sad da se malo orijentišemo na ovaj Synth Core Dreams koji upravo završavaš. U čemu se radi, šta donosi ta priča i pored stripa to su još neke lepe tehnikali. Evo ovako, pa priča bit će ti možda zanimljiva jer je u pitanju muzička scena Novog Meksika. Svi ti likovi su, članovi bendova su u stripu zapravo. Tako da će ići, uz strip će ići disk, kompilacija njihove muzike i figurice, što je novo za nas. Ko je otkrio tu muziku? Kako si napravio tu priču uopšte? Pa povezao sam se sa scenaristom koji koji radi, mislim, tu jednostavno živi i većina tih ljudi žive, zapravo preselio se nedavno u Kinu, većina tih ljudi su njegovi prijatelji, tako da, i svi su ubačeni u strip, zaista mislim da ima preko 20-ak bendova. Šta se trenutno dešava sa tim stripom, kad treba da on bude gotov? Strip je trebao da ide na Indiegogo negde u julu, ja mislim, u julu da bi trebalo krenem, imam još nekoliko strana, završimo i to je to. Mislim, kampanja može krenuti prije nego što završim te strane, ali sad čekat ćemo ipak da se završi i onda kreće. Da, za one koji te ne znaju, ti si u tom nekom indie svetu, to je tvoj neki senzibilitet, međutim ima tu dosta i, kako kažem, i neke mange i Japana, uglavnom je to crni tuš, onako crno-belo je sve kod tebe. Tu je još jedan zanimljiv naslov, The Fallen, koji također možemo da očekujemo od američkog izdavača. Da, to je rađeno za Albertosaurus Entertainment. Još jedan indie izdavač. Da, da, da. On ima dobru produkciju i bavi se i filmom, čak radi neke kratke filmove. To smo radili kao miniseriju iz 3 dela, koja je jednostavno gotova, kompletna priča. Sad, to je trebalo ide na Comixology, digitalno, šta se dešava s tim trenutno, ne znam zaista, i da li će biti na papiru, i to još ne znam. Reci mi, šta je ono što tebe zanima kod priča, kako pristupaš scenariju, da li ti uglavnom, pored tvoje supruge Tatjane, koja piše scenariju, pišeš i ti ili sarađuješ sa drugim scenaristima? Šta te zanima najviše? Šta te privuče jednoj priči? Pa ja u principu volim najviše kad sam ja scenarista i crtač. To je nešto drugo i za to uzimam dosta više vremena. Volim fantastiku i elemente fantastike u stripovima i ovaj čovjek iz Red Studios, za ovo što radimo Synth Core Dreams. S njim sam radio na više i kratkih stripova ranije i na jednom kratkom samom moma i na nekim stripovima koje smo radili sa drugim ljudima. Uvijek je to neka fantastika ili distopija, tako da eto to me... Da, zanimljivo je što to sve dobro prolazi u Americi kad pričamo o izdavačima. Dakle, Tits, Madman, Kev, Electronic Saviors, sve su to naslovi koji su izašli pod okriljem američkih izdavača. Kako si uopšte krenuo da sarađuješ sa njima? Koji je to bio prvi naslov? Krenulo je preko DeviantArta. Prvi je bio Tic, zato sam radio dizajn likova. Samo jednostavno trebao im je neko ko će ići sa njima po komikonovima, trebao im je neko iz Amerike baš. Ali su mi dali da im radim dizajn likova za strip. Tako da, posle toga već sam radio neke ilustracije, nešto sitno, i onda je došao ovaj The Fallen. Da, koliko smo spomenuli, jasno. Da, on je rađen već dugo. Jer čovjek je radio na više projekata, pa je tako, čekao sam dosta na scenariju za sljedeću epizodu, pa za treću i tako. Kaže da je strip crtati lako, crta bi ga svako. Kako se danas kotira strip iz tvog ugla? Da li ga crta svako, da li on fali i kakav je on po tebi u tom indie sazvežđu, kog i ja, naravno, i Petar volimo? Pa ima baš dobrih stvari, zaista većina onoga, i Indiji u poslednje vreme mislim da ima neku masovnu produkciju, tako da dosta toga nije čak nešto ni zanimljivo, ali ima zaista dobrih stvari koje mogu da namaše bilo koji mainstream, po kvalitetu priče, na primjer. Da li si se nekad onako izrazio i u radovima u boji ili striktno radiš samo crno-belo? Samo crno-belo od uvek. To me je privuklo stripu, svi stripovi u ono vreme naše su izlazili, pa većina je bila crno-belo. Mi smo imali priliku vidimo crno-belog Letača, crno-belog Tora, Spidermana. Kako bi ti opisao tvoj neki žanr? Kako možeš da ga dočaraš? To je neki SF, indie, manga, ima tu svega, mislim, zanimljivo je. Ima svačega, da, zaista, mada najviše idem na SF, a što se samog crteža tiče, volim dobru stilizaciju, zanimljivo. Nekad poučem malo na mangu, da, ali nije to čista manga, to je više ono kako bi ja volio da radim, na primjer kao Umberto Ramos ili... A da li to znači da si radio i ilustracije pored stripova u svom životu? Radio sam. Radio sam ilustracije, radio sam čak opet sa istim ovim scenaristom što radim sad, radili smo za majicu, za Rotten Christ. To je dosta poznat band. Ovo je bilo, ja mislim, za njihov, oni su Grci, iz Grčke, ovo je bilo za njihov neki američki fan club, tako je, i eto kao moj crtež ispao, završio na majici. Pomenuo sam Tatjanu Smiljanić, tvoju suprugu, ali i ženu koja sa tobom radi scenarije. Šta je ono što vi sad trenutno radite, što imate u planu i koje vas to neke zajedničke teme opet zanimaju? Teme su potpuno drugačije. Radimo na dva stripa koja ćemo krenuti. Uradio sam 4 strane jednog stripa jer je bilo namenjeno za festival. Tako smo krenuli, oni imaju ograničen broj strana i bio nem strip. Međutim, to smo rešili u međuvremenu da produžimo, da napravimo ozbiljnu priču. Ubacit ćemo i tekst, to je jedan. I u pitanju je horor, balkanski horor, dok je drugi, imam ideju... Balkanski horor, nemam da platim infostani, promoja će nas ubiti. Malo je groznije. Malo je groznije, da. Inspirisano nekim... delimično inspirisano nekim brutalnim ubistvom iz 80. godina koji se desilo u Jugoslaviji i počinilac, u pitanju žena bila... A ono što je bebu izvodila iz... Da, znam priču. Jezivo je što se pretpostavlja da još negdje živi u Vojvodini. Da, ona na kraju nije bila ni osuđena, tako da to je jedan bizar. Nije bila ili nešto... Pa nešto malo, nije bila osuđena na neku veliku kaznu. Da, ona je izašla, promenila identitet. Da. Pa je delimično inspirisano ti. A koja je druga stvar, rekao si još jedan naslov? Imam ideju, to je ono što mi živimo. To je zajednički život scenaristkinje i strip crtača i o tome je strip. Naša priča samo na neki komični način. Kad pričamo o festivalima, strip, naravno, sve ih je i više i evo, spomenuli smo joj Petrovac na Mlavi. Ti si u organizaciji Somborskog strip festivala koji se održava 7. put po redu. Šta ove godine možemo da očekujemo od gostiju i od programa? Osim stripovedača koji će doći u duo Batman Robin. Potvrdio nam je Subić dolazak, on je trenutno baš... Da, bio je i kod nas, onda se prodao, tako da mi smo mu bili talični. Super, da. I Leonid Pilopević će biti gost prvi put, mislim, ove godine. Zatim imamo standardno Mikicu Ivanovića, Baneta Kerca i mislim da je to od autora. Da, zanimljivo, ove godine prvi put će nam dolaziti strip udruženja iz Makedonije, 9. dimenzije iz Republike Srpske. Banja Luka. Da. Udruženje iz Mađarske, strip udruženje i ne znam da li sam nekog zaboravio još. Dobro, vidjet ćemo tamo mi kad dođemo pa ćemo napraviti jedan lep prilog. Da li te zanima da odeš ove godine još negdje na neki festival? Pa ja već posljednjih nekoliko godina redovno šaljem to u Makedoniju. Tamo je festival, zapravo nisam bio nikada. Trebao sam da odem, bio sam pozvan pa je korona stanje, bla bla bla. Tako da je, ali svakako slavo sam raduje posljednjih 3-4 godine. Mislim da su tada i krenuli, ja bar nisam čuo ranije. I evo sad ćemo ih imati kao gosti u Somboru, pa ćemo vidjeti. Zorane, za kraj imamo dva ozbiljna pitanja za spomen stripovedača. Koji ti je omiljeni strip lik? To je pitanje broj 1. Koji junak ti je onako omiljen? Ja volim Spidey, klasiku. Dobro. Da, Spawn, naravno. I uopšte, onaj imidž 90-ih, to je imidž Evolution, gledam jednom godišnje film. I posljednje pitanje je šta bi nam preporučio za čitanje, s obzirom da voliš indie stripa, eto, možda da se setiš i tako nekog naslova. Mogao, jedan od omiljenih stripa mojih, nije baš indie, ali 100 metaka, ja se rado vraćam na to, crtež je odličan, Eduardo Rizo. To je Beli put izdao predno 15. godina, tako da ljudi mogu da nađu, dakle, 100 metaka je odlična. Od Indi pričali smo već The End of the Fucking World i strip i seriju. Da, Netflixova serija, eto, koja je našla inspiraciju u tom stripu. Hvala ti, Zorane, puno što si bio gost stripovedača. Hvala što ste me zvali. Vidimo se u Somboru, vidimo se u nekoj tvojoj novoj crno-beloj avanturi i do sledećeg puta uživaj i čiti stripove i crte. Evo, hvala na pozivu. Se vidimo. Kao što sam rekao na početku, stripovedača 26, vodit ćemo vas jednim autoputem, autoputem sunca. Ovo je upravo to izdanje Besne Kobile, jedno od prvih izdanja Besne Kobile. A zašto je ovaj naslov zanimljiv? Zato što je on napravljen kao manga, u stvari kao evropska manga. Petar, ti sigurno i znaš za ovaj naslov. On je dosta obiman, ima evo, sa 400 i nešto strana, ali ono što ga izdvaja je stvarno sjajna priča koja je nastala još 1995. Naravno, u pitanju je Baru, neponovljivi, koji je na samo svoj svojstveni način napravio jednu mangu. Taj strip inače bio je namenjen japanskom tržištu. Ja sad ne mogu da kažem kako on prošao u Japanu, znam samo da je stilom i načinom na koji se crtalo za japansko tržište je svakako bilo priređeno izdanje koje će se listati od nazad ili kako bi Javanci rekli normalno. Nisam siguran kako je prošao tamo, ali u Evropi dosta dobro prošao i postao jedan od onako primjera kako evropska strip kultura može da se prevede na stripski jezik Japana. Da, ovo je inače prva evropska manga i Baru je donela svetsku slavu, a kada pričamo o ovoj dvojici likova, to su Aleksandar i Karim, koji se čudnim spletom okolnosti upoznaju i kreću na jedan road trip. To je ono što ja volim. Ovaj strip je u stvari jedan manga road trip koliko ćete pročitati onako u dahu. Mislim, sjajni su kadrovi, odlična atmosfera, zaplet, naboj. Ja sam, eto, onako, bez ikakve preporuke otkrio ovaj strip i stvarno me je oduševio. Jedan od mojih omiljenih stripova, naravno, uvek je na polici negdje gde mogu da ga nađem. Da, on je kod nas izdat u formatu kakav treba da bude, dakle, manga, to je taj mali format na jeftinom papiru, u mekom, naravno, povezu i mislim da je to prava stvar. Malo je onako petparački, pa i priča je čak pomalo petparačka, iako jako kvalitetna. Da, u izdanju Besne Kobile pojavio se 2010. godine, tako da, koliko znam, do štampavanja ovog stripa nije bilo još, možete da nađete, da, sad to je pitanje, ali on je odličan, stvarno i kad idete na neki vaš autoput, neki odmor, neko more, neko planinarenje, jedan krimi, onako koji će vas držati i volećete te likove. To je najbitnije. Srodit ćete se sa tim likovima, navijet ćete za njih, šta god oni urade, bit ćete na njihovoj strani. Tako da otkrite Autoput sunca, Petar i ja smo Aleksandar i Karim, mi smo već to davno prošli i odredili naš autoput, tako da, evo, jedan biser koji treba otkriti. Kada govorimo o strip revolucijama, Petar i ja često pominjemo Batmana, često pominjemo Watchmen, ali nešto se pojavilo pre ta dva naslova, pre tačno 40 godina, zove se V kao Vendeta, naravno strip koji ste vi svi čuli, strip koji je pre nekoliko godina i ekranizovan, naravno Alan Mur i ovaj drugi lik što ne mogu da setim kako se zove. Da, izvinjam se, David Lloyd. Priča koja je možda aktuelnija sada nego tada, ona je bila distopija, a evo sada, na žalost. Da, to je jedna od priča s početka Murove karijere kao scenariste stripova i on kada govori o stripu koji se zove V kao Vendeta, uvek spominje da je to strip koji je bio rođen u dosta teškim porođenim mukama, trebao je da izgleda bitno drugačije on kada je zamišljao radnju koju želi da radi i kada je Lloydu predočavao šta želi da radi, onda je to izgledalo mnogo drugačije. On je znao da želi da radi priču o nekakvom tipu koji se zove Vendeta, koji je kriminalac i sad o nekom njegovom putu. I radnja ovog romana je trebala da se odvije negde 20-30 godina u Americi. U Americi, da. I onda mu je Lloyd rekao u nekom momentu, izvini, ali ako još jedno bude morao da nacrtam auto iz 30 godina, upucaću se u nogu. Jednostavno čovjeku malo više dosadilo to. I noir okruženje i sve što žele da radi, ajde da radimo nešto drugačije. Kaže Mur da u nekom momentu da su njih dvojica samo telefonski razgovori, jer njih dvojica definitivno nisu radili ni u istom gradu kao nas dvojica, ali ni u istoj državi. Nisu imali mobilne telefone, nego nazoveš lepo svog kolegu i pričaš o njemu idejama. I kaže Mur da u nekom momentu da su više platili za telefon nego što su zaradili od tog stripa. Verujem, pošto su preko okeanski bili pozivi. Ali uspjeli su da se dogovore oko nečega što je Murova ideja bila, da rade priču distopijsku o budućnosti. Dakle, treba uzeti malo konteksta. Ovaj strip je nastao s početka 80. godina, dakle 82. godine počeo da se štampa. Šta se u stvari događalo i šta je Mur mogao da predvidi da će se događati sa, recimo, Velikom Britanijom za 10 godina. On je predviđao dosta mračan scenario. Da, on je čak ušao u taj neki, kažem, ajde, i rave kako bih rekao, to je elektronsko okruženje koje će doći kasnije u Engleskoj. Cijel taj elektronski fazon, puno kamera, video spotovi. Pa da, rave. Potpuno rave. Inače, Velika Britanija u to doba počela već ono da se opskrbljuje, naročito London kamerama. London je inače danas poznat kao grad koji ima ubedljivo najviše kamera koje nadziru njegove građane. I tada je recimo jedna od najvećih priča, kao što je danas koronavirus, bila priča o AIDS-u, pa se čak spominjalo i neki krajnji ekstremni desničari su spominjali da bi trebalo ustanoviti kampove, odnosno logore u koje će biti smeštani oboleli od side, jer se nije znalo na koji način se ona prenosi i tako dalje, što već polako liči na radnju onoga što je Mur zamislio u stripu V kao Vendeta. Dakle, 1982. godine je krenula prva epizoda, ona je išla negde do kraja 80. godina i dobili smo jedan ovakav na kraju integral. Kod nas je to izdala Čarobna knjiga sa sve dodacima, pogovorom i predgovorom i tako dalje, specijalnim crtežima. Priča koja je postala vanvremenska jer govori o autoritarnom sistemu kojem se suprotstavlja jedan individualac. Vrlo upitnim metodama, je li tako? Da, i taj model je sad prepoznat pre, recimo, 10-15 godina od strane, recimo, kompjuterskog sveta, to jest hakera, koji su prvi počeli da koriste masovno online lik Vendete. Koja u stvari nastala po Gaju Foxu, je li tako? Tačno, dakle, i cela ta maska koja možemo da je povežemo sa mutacijom maske u ovoj španskoj seriji Profesora, misliš? Da. Pa da, znači to je sad Dalijeva maska, ali to su jako sad već neke stilizacije koje liče na ovo. Znači V kao Vendeta, D kao Dali, to je jako zanimljivo, ali je bitno koliko je Vendeta kasnije ušla u subkulturu i taj svet i muzike, i filma, i videa. Mislim, taj film je ekranizovan nekih 25 godina i više od stripa. To samo govori koliko on bio tada aktualan ponovo. I koliko je možda bio tada preuranjen, ajde da kažem. Možda je bio preuranjen, ali eto, Mur tvrdi da je on negde već u onome što je počelo da se dešava u britanskom društvu mogao da prepozna. On je recimo bio ubeđen da britansko društvo može da sklizne u... To jest, kad je počeo da radi strip, rekao je da bi strašne stvari, tipa nuklearni rat bi bio potreban, holokaust nuklearni, da bi Velika Britanija skrenula u fašizam. A onda je rekao, prošlo je ne znam koliko godina, pa je rekao, kako sam bio naivan. Dakle, tako lako se dođe. Dovoljno je Margaret Thatcher. Da. Meggie je ono tri mandata svoja odradila u Velikoj Britaniji i stvari su počele da mirišu na tu stranu. Dakle, imao neke svoje vizije, malo je preterivao u svemu tome, malo je on, to bio je dosta onako jedan veliki čudak, pa je možda malo preterao, ali je radnja ovog romana dosta zanimljiva zato što nam donosi viziju jednog antitupističkog društva koje je u svojoj srži fašističko, koje, kao i dan danas, kako se autoritarni režimi odnose prema svojim građanima. Dakle, imaš policiju, imaš mediji koji ih zaklupljuju, imaš, pratiš ih na svakom koraku kamerama i tako dalje. I ti stubovi vlasti su svugde u svakom autoritarnom režimu isti i on tu nije morao mnogo da izmišlja, ali je ova priča nastala pod uticajem i 84. i Fahrenheita i nekih drugih velikih književnih dela koji su nastajali i govorili o istoj priči. Dakle, jedan fašistički režim kome ti suprotstavljaš anarhistički pogled na stvari i onda s učeljavanjem ta dva sistema, anarhije i fašizma, pokušavamo da pronađemo šta bi u stvari bilo za sve nas kao građane idealan sistem, je li tako? Da, ja bih samo za kraj preporučio ljudima da otkriju malo tu Englesku sa početka 80. godina kroz strip V kao Vendeta, ali ne samo to. Tu je bilo sjajnih i bendova, na kraju kraja rodio se i engleski heavy metal koji je negde, pa ajde da kažem, sa strane pevao svemu tome, ako pogledam neke pesme od sastava Iron Maiden i tako to, a cijela ta geneza V kao Vendeta nas može dovesti do Banksija. Tako da Banksij je neki... I on je iskoristio dobar deo. Neka vendeta. Jeste. Ali još dužni smo samo malo da prokomentarišemo film koji su radili u tom momentu, čini mi se, brat i sestra Vašovski. V kao Vendeta, film koji je naslednju ulozi imao Huga Vivinga, kog uopšte ga ni ne vidimo. Da, kao i u stripu. On je uvek iza maske i ovaj način na koji jedan sjajan glumac iskoristi da svojim glasom nametne svoje glumačko umeće to je užasno teško. Glumci neće da nose maske na filmovima i da se nikad ne vide. Pogledajte šta je Bane uradio Batmanu, neki glasić nešto. Tako, Robert Downey Jr. je insistirao da se pronađe način da se on vidi unutar maske, pa su napravili one scene u kojima se njegovo lice u krupnom planu i sad idu oni. Za Iron Mana, ja? Da, da, za Iron Mana. Dakle, glumci to neće da rade. Kako ga rekao, ja ću da pričam. I u njegovom tonu, načinu izražavanja, recitovanja i svega onoga što on radio na sceni, se vidi njegovo glumačko umeće. Meni se taj film relativno dopao, on je bio onako... Da, ja ga nešto... Koliko god je bilo moguće veran bio. Nisam ga gledao, priznam. Nisi gledao V kao Vendeta? Ne, nisam, evo izaću sad napravo. Recimo, jedan od onih filmova koji su dobro radili. Dakle, poštovali su strip predložak, ne u potpunosti, ali u dovoljnoj meri da i mi ljubitelji stripa možemo kažemo ok, ovo je vredno gledanje. Dobro, vreme je da ga pogledam, sve više smo u ludilu, tako da... Može se što naučiti. Sada kad vidim ovu kameru na putu kad budem vozio, sjetit ću se Vendete uvijek. Može. Ovo je bio Stripovedač 26, V kao Vendeta za kraj, ali imamo još jedan šlag na torti. To je nagrada Stripovedača, dakle poklon, Radiant, manga iz Najkule. Ovo je broj 1. Jednostavno, ko se prvi javi, Petre? Samo neka kaže da hoće strip mailom na stripovedac@gmail.com i prvi koji to uradi dobit će ovaj strip. Tako je, Radiant je vaš, a mi završamo Stripovedač 26. Super smo se družili. Jesmo, odlično. Čitajte stripove. Ćao, ljudi. Ćao.